Pozdrav drugari, dobrodošli na kanal Svijet voća i povrća. Tema današnje videa je krečenje stabala voćaka i priprema smjese kojom ćemo krečiti, tako da ostanite samo do kraja videa, učite jako korisne stvari. Krečenje stabala voćaka je stara i efikasna metoda koju je najbolje obaviti prije prvog snijega. Ako to niste stigli uraditi tada, potrebno je to uraditi od polovine februara do polovine marta. Obavlja se kada temperature ne osciliraju velikim vrijednostima i ovaj postupak moramo priznati ima svoje pristavice, a i svoje protivnike. Međutim, pokazao se od izuzetnog značaja za voćne vrste i sorte koje kreću rano proljeće i čiji pupoljci i cvjetovi stradaju prvomraza. Tako ovim krečenjem ćemo produžiti životni vijek naših stava i poboljšati imunitet. Samo kreće najbolje uvijek temperatura oko 5 stepeni i sad ćemo pripremiti masu koju ćemo krečiti. Uzet ćemo 5 kg gašenog kreča i zatopit ćemo ga sa nekih 8 litara vode. Nakon toga ćemo ustiti još neke preparate, tako da preparat su sljedeći. U ovu našu gašeni kreč sipamo 150 ml modrog ulja. Kasnije ćemo kroz video spomenuti šta svaki od ovih sastojaka znači, tako da obavezno ostanite i poslušajte isto to. Nakon što ustili 150 ml modrog ulja, sipamo i 150 g sumpora. Nakon toga sipamo otprilike oko 100 do 150 g soli, tako da smo s tim kompletirali ovu našu smjesu. U principu potrebno je još razbašiti 2 i 3 litra vode, tako da imamo dovoljno smjesi za krečenje. Nakon što ovo sve uradili, potrebno je ovu smjesu pomiješati dobro, tako da moramo je ostaviti neki 24 sata, neko čak ostaviti 48 sati, tako da se ovi sastojci svi fino sjedine i tako da ova naša smjesa bude fina i da fino prime za našu stavu. Dok ovo radimo, spomenut ćemo razlog za krečenje stabala. Pozitivno krečenje je vrlo značajno, pogotovo u regijama u kojoj postoji temperaturna kolebanja. Dakle, tamna kora drvnih voćki u velikoj mjeri upija toplotu, uslijed čega se drvo brzo zagrijava i dolazi do ranog cvjeta vegetacije. Dakle, ako obojimo naša stabla, sporit će vegetaciju 10 dana i izbjeći proljetne mrazove. Također u regijama sve velikim brojem kolebanja temperaturnih dolazi do takozvanog pucanja stavove kore, odnosno mrazopuca. Taj mrazoput predstavlja pukotine i ulaze mnogi štetni mikroorganizmi u naša stabla. Krečenje nema insekticidno djelovanje, ali djeluje dezinfekcijski i utječujući na prezimljavajuće forme bolesti i štetnika, a također i repelen za glodavce. Također efikasno suzbija mahovine na stablima kod mladih stabala koji nemaju još odeblju koru, spriječava pojave ožegoćenja na koru, što je jako znači onim koji se nalaze u nekim regijama koje su temperature veće. Nakon što smo ovo spomenuli, sada ćemo spomenuti što svaki od ovih naših sastojaka znači. Dakle, negašeni kreč, odnosno vapno, djeluje dezinfekcijski zaštiti, uništava gljivice i bakterije, štetne mikroorganizme na korist stabala. Odbija insekte, spriječava njihovo naseljavanje na pukotnama kore i kreč bijeli boru stabla čine reflektiraju sunčevu svjetlost, spriječava pregrijavanje i pucanje kore. Sumpor u prahu djeluje fungicidno i insekticidno, suzbija gljivične bolesti, naprimjer pepelnicu, uništava grinje i druge štetne insekte koji prezimljavaju na korist stabala i poboljšava djelovanje kreča u borbi protiv bolesti. Kuhinska sol pojačava prijenjanje i djelovanje ove smjese, pomaže smjesi da se bolje zalijepi na koru stabla i da traje duže, ima blago antiseptičko djelovanje i dodatno smanjuje prisustvo štetnih mikroorganizama. Modro ulje, zaštita od gljivičnih oboljenja insekata. Glavna komponenta modrog ulja je bakar, koji je jak fungicid i pomaže u borbi protiv plominjače, bakterijske bolesti mahovine, uništava prezimljavajuće štetnike, jaja i insekte na korist stabala i stvara zaštitni sloj koji usporava razvoj bolesti oko važnog perioda. Tako da, ako do sada niste uradili, obavezno ovaj postupak odradite, obojite vaša stabla ovom našom smjesom i ne brinite za njihovo zdravlje. Kao što vidite, imamo neka naša stabla koja je već dugi niz godina ošćena, međutim mi svake godine ovo stablo bojimo na jesen i u rano proljeće, tako da, iako je ovo naše stablo jako ošćeno, nema nikakvih problema, tako da, ako i vi vaša stabla premažete ovakvim slojem, ona će biti zaštićena i dezinfikovana i spriječiti pojavu raznih bolesti. Iako vidite da je ovo stablo jako ošćeno, ono bez problema daje veliki broj plodova svake godine. Nakon što se naša boja osuši, to u principu izgleda ovako, dio je puno bijelje, puno ljepše, tako da u principu to je bilo to. Hvala vam što ste pogledali ovaj video.
Ako vam se video sviđa, nagradite nas nekim lajkom, shareom i subscribeom. To je bilo to za ovaj video i vidimo se u sljedećem videu.